Dobar dan. Danas vam predstavljam maketu električno gotovo neovisne kuće. To je učilo koje smo skraćeno nazvali Megong. V1 znači da se radi o prvoj inačici tog učila. Megong je namijenjen učenicima i studentima, no ove uređaje svatko od nas bi poželio imati i u svojoj kući. Fotonaponski sustavi su složeni sustavi. Njihovo približavanje učenicima i studentima često se zaplete i zaustavi u teorijskom proučavanju komponenata. Od ne male količine teorije može se promašiti temeljna ideja sustava. Nama se čini da je za nove digitalne generacije učenika pristup predstavljanja osnovne ideje sustava, a prije proučavanja komponenti s većim i bržim potencijalom usvajanja bitnih znanja. Nove generacije ne žele ulagati vrijeme i trud, a da najprije ne razumiju svrhu ulaganja i vremena i truda. Naše kuće napajaju se danas sve skupljom električnom energijom kupljenom iz javne mreže. No, sunčeva energija je besplatna. Ideja je ograničiti kupnju energije, to je snagu koju kućna trošila zahtijevaju iz mreže. Time smo ograničili troškove, i to sve dok ima sunčeve energije. Bilo izravne za trenutačno trošenje, bilo spremljene u vlastiti spremnik za odgođeno trošenje. No kako je vlastiti spremnik energije skupa komponenta, ne moramo pokriti baš sve potrebe trošila. Stoga ćemo se zadovoljiti da nam kuća bude električno gotovo neovisna. Na našoj maketi kuće zadajemo snagu kojom kuća smije opterećivati mrežu. Istovremeno mjerimo stvarnu snagu koju kuća preuzima iz mreže. Iz signala razlike zadane i mjerene snage preko regulatora snage dodavajmo snagu sunca. Tako će trošila dobiti potrebnu snagu uz jednakost zadane i stvarne snage iz mreže. Maketa je mobilna jer ima kotače, to je stoga da se može prevoziti iz učionice do učionice. Ovo je naša maketa uživo. Pogledajmo još jednom moguća stanja Megonka detaljnije. Ako ima sunca, trošila će preuzimati ograniženu snagu iz mreže, a ostatak će preuzimati iz sunca. Višak energije sprema se u bateriju. Ako ima sunca i trošila trebaju veću snagu, i dalje će se ograničena snaga preuzimati iz mreže, a na izravno proizvedenu energiju iz sunca dodat će se i energija iz baterije, a mogući višak energije sprema se u bateriju. Ako se zabrani preuzimanje energije iz mreže, sva energija zatrošila preuzimat će se izravno iz sunca i po potrebi iz spremnika. Ako se dozvoli predaja energije u mrežu, i dalje će trošila preuzimati energiju izravno iz sunca i po potrebi iz spremnika. Ako se zabrani preuzimanje energije iz mreže i nema uključenih trošila, baterija je već puna, tada će se i proizvodnja ugasiti. U slučaju ako nema sunca, trošila će preuzimati ograničenu snagu iz mreže, a ostatak snage za trošila će se preuzimati iz spremnika. Ako nema sunca i spremnik je prazan, trošila će uzimati bez ograničenja potrebnu energiju iz mreže. Trošila određuju potrebnu snagu, a izvori se kombiniraju s glavnom idejom da se skupa energija preuzima što manje. Ako nema sunca, spremnik je pun i ako je zabranjena predaja energije u mrežu, nema niti toka energije u sustavu. Ovo je bio prikaz tek nekih karakterističnih stanja. Sigurno bi se moglo nacrtati još ovakvih sličica. Sada, kada nam je sjela ideja nadzora nad troškom za energiju preuzetu iz mreže, može se pogledati kojim komponentama ostvariti tu ideju. Uobičajeni i najjeftiniji fotonaponski sustavi imaju samo mrežni izmjenjivač i nemaju spremnik energije. Spremnik energije preuzet će svaki višak energije u sebe i napuniti se prije slanja viška energije iz kuće prema mreži.
Istovremeno predaće iz sebe svu raspoloživu energiju prije nego kuća počne preuzimati skupu energiju iz mreže. Dvosmjerni pretvarač je sučelje između baterije i izmjenične mreže. On može spremati i preuzimati energiju iz mreže. No ovakav sustav baš i nema neki smisao bez uvođenja sunca kao besplatnog izvora energije. Primjena mrežnog izmjenjivača za spremanje energije u spremnik za odgođeno korištenje nije optimalna zbog tri pretvorbe. Mrežni izmjenjivač je optimalan samo za trenutačno korištenje proizvedene energije. Ulaz sunca preko samo dvije pretvorbe za odgođeno korištenje je optimalan. Energiju za trenutačno korištenje je optimalno proizvesti u mrežnom izmjenjivaču uz samo jednu pretvorbu. Energiju za odgođeno korištenje je optimalno poslati u samo jednu pretvorbu u bateriju. Raspodjelom fotonaponskog polja u dva dijela može se postići optimalno iskorištenje sunca. Naravno, puno zavisi od dinamike aktivnosti trošila i moguće spremnosti za promjenu navike korištenja energije. Upravo to je posao projektanta, shvatiti i prilagoditi se namjeni objekta. Važno je uočiti da kroz ovaj sustav energija može strujiti u svim smjerovima, no mora postojati i neki nadzornik sustava koji će upravljati strujenjem. U našoj maketi imamo tako dvosmjerni pretvarač, bateriju, DC-DC regulator punjenja, ali izostavili smo mrežni izmjenjivač. Namjerno, jer je mrežni izmjenjivač jako poznata komponenta, a za načelo djelovanja makete gotovo nije bitan. Algoritam ograničenja ulazne snage u kuću radi jednako dobro i bez njega. Primijetite konačno i nadzornik koji upravlja radom sustava. Još jedan pogled u ideju Megonka. Preko 8 parametara moguće je upravljati tokom energije. Ograničava se energija punjenja baterije iz mreže preko parametara 1 i 2. Ograničava se energija koja iz baterije kroz izmjenjivač struji prema trošilima, a preko parametara 3 i 4. Ograničava se ukupna snaga kuće parametrom 5. Ograničava se predaja viška energije u mrežu, a koji je proizveden u DC-DC pretvaraču. Zato služe parametri 6, 7 i 8. I to je sva pamet. Pogled u Megong, sprijeda i straga. Djelovanje Megonka moguće je daljinski pratiti na telefonu ili na računalu. Praćenje rada Megonka je na dvije razine. Na preglednoj razini s glavnim veličinama i na vrlo detaljnoj razini uvidom u tijek desetak veličina svake komponente, ali u realnom vremenu. Ovako to izgleda na telefonu. Idemo pogledati uživo kako djeluje Megong. Prvo bez spoja na mrežu, a potom i sa spojem na mrežu. Uključujemo bateriju. Uključujemo nadzornik baterije. Uključujemo zaštitu na izlazu dvosmjernog pretvarača. Priključujemo trošilo grijalicu. Slijedi uključenje prvog stupnja grijalice. I potom drugog stupnja grijalice.
ovdje se priključuju fotonaponski moduli. No umjesto njih priključujemo istosmjerni izvor. I uključujemo ulazni zaštitni prekidač. Regulator punjenja baterije osluškuje svoj ulaz i prosljeđuje energiju u bateriju. Ako se uključi primjerice prvi stupanj grijalice, tada i baterija i izvor napajaju grijalicu. Uz isključenu sklopnu i zaštitnu opremu na ulazu dvosmjernog pretvarača priključujemo megong na javnu mrežu. Potom kontroliramo pravilan spoj linijskog i neutralnog vodiča i propuštamo mrežu na ulaz dvosmjernog pretvarača. Slijedi sinkronizacija dvosmjernog pretvarača s mrežom. Po sinkronizaciji s mrežom kreće preuzimanje energije iz mreže uz ograničenje snage, postavljeno parametrom na 500 W za vježbu. Slijedi uključenje prvog stupnja grijalice. Snaga iz mreže je ograničena. Ono što nedostaje, uzima se iz baterije. Slijedi uključenje fotonaponskih modula. Sada i oni dodaju energiju u sustav. Sada isključujemo fotonaponske module. I uključujemo drugi stupanj grijalice. Snagu izmjenjivača smo za vježbu postavkama ograničili na 1000 W, a snagu mreže na 500 W, što zbrojno nije dovoljno za trošenje. Stoga se ignorira postavljeno ograničenje snage kuće na 500 W, jer trošila moraju uvijek dobivati potrebnu snagu. Isključimo li drugi stupanj grijalice, kuća će opet uzimati samo zadanu ograničenu snagu od 500 W. Uključimo sada i fotonaponske module, da i oni daju svoj doprinos. Pa opet uključimo drugi stupanj grijalice. Ponovno se ignorira ograničenje snage mreže kako bi trošila dobila potrebnu snagu. Postavimo da kuća predaje energiju mrežu.
Sada baterija i fotonaponski moduli pokrivaju energiju, što ide u trošilo i mrežu. Isključujemo fotonaponske module. Baterija napaja trošilo i šalje energiju u mrežu. Uključimo drugi stupanj grijalice. Sada se više ne može slati energija u mrežu, jer je snaga izmjenjivača i dalje namjerno ograničena na samo 1000 W. Nakon obavljenih pokusa isključujemo megulu.